Poštovane članice i članovi gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče, nastavljamo s našom točkom dnevnog reda. Meni nedostaje jedan papir. Ovako, do sada smo imali uvodno izlaganje pod točkom 4 i ispred kluba Laburista gospođu Ljubicu Dujmović-Kosovac u raspravi. Nakon toga je klub PGS-a tražio stanku i u dogovoru među klubovima sada i neke zaključke predložila gospođa Kosovac, tako, hoćete vi to malo isto nama napisati, pariti ono što želite. Sada možemo ići dalje sa raspravom vezano za tu točku. Hoćete vi iz kluba PGS-a, izvolite. Hvala lijepo gospođo predsjednice. Evo mi u nekom normalnom roku nismo bili dali prigovor na vaš prijedlog dnevnog reda iz razloga što nismo znali da ćemo osim samog prihvaćanja ili neprihvaćanja informacije pod ovom točkom isto imati nekakve zaključke za koje držimo da su sadržajno izuzetno povezani sa našima, odnosno držimo da do njih čak ne bi ni došlo da nismo mi prethodno predložili, ali sad da previše ne politiziram. Moj je prijedlog, mi smatramo da ova neka rješenja imaju naznake u pravom smjeru, međutim vatrogasna su. Čitav ovaj tekst dobili smo evo pred 20 minuta, mislimo da su malo preopširni da bi se sad o svakom pojedinom mogućim varijantama mi tu ovaj čas raspravljali i izjašnjavali. Naš prijedlog zaključka bio je tako i tako usmjeren na pažljivo promišljanje dugoročnog rješenja problema i trajnog koji se svi ovdje slažemo da postoji, čak i gospodin direktor Kirigin. I pozdravljamo svakako nekakvo nastojanje da se problemi krenu rješavati. Međutim, bojimo se da bi se tu sad moglo stati. Tako da ovako formalno ja bih predložila, naravno ukoliko dozvolite, da se čitav tekst prijedloga zaključaka predlagatelja PGS-a, odnosno mojeg osobno, pardon, iz točke 5 dnevnog reda, sa izmjenom i zahvaljujem gradonačelniku na sugestiji, svugdje u tekstu gdje stoji komunalno poduzeće da se stavi trgovačko društvo, da se o prijedlozima zaključaka u tom tekstu glasa unutar ove točke dnevnog reda, pa ćemo nakon toga onda mi povući, odnosno ovime povlačim prijedlog kao posebnu točku dnevnog reda. Hvala lijepo. Dobro, znači svi zaključci su sadržani u toj točci i to su vijećnici imali već priliku vidjeti i pročitati. Sljedeća gospođa Ljiljana Cvjetović, izvolite, u ime kluba HSU-a. Poštovana predsjednice, gradonačelnik sa zamjenicima, kolegice i kolege. Vrlo je teško raspravljati o ovoj temi, naročito nama koji nedovoljno poznajemo cjelokupnu situaciju. Shvaćamo da su došla druga vremena, da se Energo suočio sa novim uvjetima na tržištu na koje se treba prilagoditi, postavljene su nove zakonske regulative i svi znamo da će postojati posljedice ako Energo ne započne sa primjenom i usklađivanjem poslovanja sa novim uvjetima na tržištu. Koliko god je najlakše u ovom trenutku uprijeti prstom u Energo i grad, treba biti objektivan i vidjeti da su sa istim problemom grijanja suočeni i Split, Karlovac, Zagreb, Vukovar i drugi,
i da je to problem koji postoji u cijeloj zemlji, a ne samo u Rijeci. Nadalje, da li je pošteno da se utječe na cijene grijanja kroz Energo, dok se isto ne može učiniti za građane koji se griju na druge energente, kao što su struja i nafta. Svakom kućanstvu jedna od stavki koja najveće opterećuje kućni budžet je godišnji izdatak za grijanje kućanstva. Teško je raspodijeliti troškove energije unutar jedne zgrade, da li prema površini stana ili prema očitanim impulsima sa razdjelnika. Da li stanar koji ne koristi radijatore ima pravo neplaćanja dijela troška centralnog grijanja? Teško je usporediti račune u velikim zgradama obzirom kako su orijentirani stanovi, sjeverno ili južno, iznad garaža ili na vrhu zgrade, sa lošom toplinskom izolacijom i stolarijom. Nekada se rastrošno trošila toplinska energija. Danas se stanari u velikim zgradama moraju dogovoriti i odabrati model koji će uravnotežiti raspodjelu troška unutar zgrade i tako izbjeći vrtoglave iznose računa. Lako je u ovakvom trenutku jeftinom retorikom utemeljenom na neosnovanim i neutemeljenim podacima skupljati lako političke bodove, ali je puno teže predložiti razumno rješenje kojim bi se ovakva situacija mogla riješiti ili barem ublažiti. Tima i takvima treba reći da je floskule lako izgovarati, ali bi bilo dobro da predstave jedno jedino rješenje nekog problema kad već imaju takvu žarenu retoriku. Umirovljenici, koje Hrvatska stranka umirovljenika u većoj mjeri i zastupa, izrazito su pogođeni izdacima za grijanje. I mnogi su nam se ovih dana i obratili. Uzmimo u obzir da su mirovine male i da većina umirovljenika danas živi na minimumu. Prosječna mirovina je ispod 3000 kuna, a većina naših umirovljenika prima mirovinu između 1500 i 2000 kuna i stvarno žive na rubu siromaštva. Ali isto tako moramo biti odgovorni pa reći da slične probleme imaju ne samo umirovljenici koji se griju na toplinsku energiju, već i oni koji se griju na struju ili naftu. Evo, mi bismo se zahvalili našem gradonačelniku što je pokazao socijalni senzibilitet po kojem je Rijeka itekako poznata i predložio neko kraće rješenje, iako to nije dugoročno rješenje i samo na kratko odgađa problem. Hvala. Hvala lijepo. Da li još neko ime kluba? Gospodin Burić, HDZ, izvolite. Hvala predsjednice. Poštovani gradonačelniče, zamjenici, članovi gradskog vijeća, evo, dozvolite da u ime kluba HDZ-a, HSP, dr. Ante Starčević, kažem nekoliko riječi o ovoj, ja bih rekao, vitalnoj temi za mnoge naše građane. Ono što mi žao što se ne govori, ipak ova priča sa Energom nije od jučer i danas evo raspravljamo konačno vrlo ozbiljno, a mislim da je bilo prilike kada se raspravljalo o poslovanjima trgovačkih društava. Nažalost, to se svelo na jednu raspravu gdje se o 5 ili 6 trgovačkih društva gdje većinski vlasnik grad Rijeka svodi na jednostavno dizanje ruku, pa nismo ni mogli biti upoznati s poslovanjem. Znači, ja bih rekao manjak, unazad 10 godina nikad se nije raspravilo ozbiljno o bilo kojem trgovačkom poduzeću na sjednici gradskog vijeća. Ovdje, rekao jedan SDP-ovac, kaže da je uprava produžena ruka vlasnika. Pa ja se isto s njime slažem da je uprava a vlasnik je grad Rijeka, to je skupština i nadzorni odbor. Ja ću isto reći da znamo da je skupština gospodin gradonačelnik, ovdje imamo i predsjednika nadzornog odbora koji nije izabran temeljem stručnosti nego političkom podobnošću, to je evo gospodin Ivan Ivaniš. Dakle, politika je kadrirala i nadzorni odbor
koju je naravno skupština predložila. Ono što želim reći, a vraćam se na 2011. godinu kad je povećana cijena, dakle povećana je instalirana snaga za kućanstvo 29% i povećana je energija za kućanstvo 62,6%. Pamćenje me dobro služi i znam da je bilo to rečeno iz razloga što se nisu godinama povećavale cijene, da bi ova nova predložena cijena trebala, znači, unormaliti poslovanje trgovačkog društva Energosad. Ako govorimo o 62,6% povećanja koje je bilo 2011. godine, pretpostavljam da oni, čim se reklo da je 6,06, to je 62,6, da je neko to dobro izračunao, da nije razlog da bude 62,5 ili 62,3. Dakle, sa jednom ispravnom računicom, vjerujemo uprave, i da je zaključeno da je 62,6 ispravna matematika da bi društvo nastavilo normalno poslovati. Sljedeće što se dogodilo međuvremenu, da ste, inače ste ovako voli govoriti harač, rajo harač, povećan je, kao što znate, PDV sa 23 na 25%, što je isto također krajnjim korisnicama uticalo na povećanje cijene, i to zaslugom ovog puta vaše vlade. Ono što mogu reći, a komunicirao sam sa jako velikim brojem građana, je da nije bilo komunikacije između vlasnika, to je grada Rijeke, sa korisnicima, a ima ih 10.000 u gradu Rijeci, korisnicima te usluge kod tvrtke Energo. Taj manjak komunikacija, i provjerio sam s drugim gradovima, su drugi gradovi činili, znajući šta se događa, da više toplinska energija nije nešto s čime se možemo igrati i rasprodavati. Dakle, te komunikacije, ja bih rekao, nije bila dovoljna, a i prepoznaje se po tome što većina građana, ja bih rekao ogromna većina građana, uopće ne može razumjeti račun koji dobiju, niti im je jasan, i niti mogu znati točno o čemu se i koje troškove oni imaju. Stoga je naravno nastala i ovo, da smo došli u ovo, ja bih rekao, izvanrednu situaciju, pa zbog bahatosti, ja bih rekao, gradonačelnika i nadzornog odbora, da će to sve proći kao što je to nekad prošlo. S obzirom na ovo povećanje od 35%, jasno je i razvidno je, barem meni, da postoje ogromni gubici u proizvodnji i distribuciji. Jer imati 62,6% povećanje prije 4 godine i sada nakon 4 godine 35%, mislim da je ipak preveliko, je da se radi o gubicima koji nastaju u tim dijelovima, ja bih rekao, procesa. Ali, tako, zanimljiva mi je bila, svi pričamo o troškovima i kaže da se troškovi ne mogu, da su činjeni šta jesu i tako dalje i tako bliže. Međutim, da li je to tako? Pa ja bih rekao da to je apsolutna neistina, i sad ćete shvatiti, Riječani i Riječanke, u kakvom mi veselju živimo. Pričao sam prije o tvrtki Ristan koja vrši objedinjenu naplatu i da je gradonačelnik taj koji zastupa interese takvih tvrtki i njemu sličnih, i tad sam spomenuo tržnice Rijeka. E pa sad ću vam reći koliko tvrtka Energo plaća Ristanu. Energo je 2012. godine platio Ristanu 1.889.000 kuna. Isto također, Energo je platio Ristanu 1.914.000 kuna. Ako kažemo da imamo 10.000 korisnika i ako je u prosjeku 200 kuna po stanu fiksne naknade, znači to je 2 milijuna kuna. Znači, jedna fiksna naknada što plaćaju svi građani grada Rijeke u godini dana ide u džepić prijatelja gospodina gradonačelnika.
Naravno, tu priča ne staje, pa sam se evo malo i potrudio i dalje. Pa sam zaključio da Čistoća je u 2012. platila 834.500 kuna. U 2012. pa je platila 869.953 kune u džepić prijatelja gospodina gradonačelnika 2013. godine. A naravno, gospodine Buriću, o čemu pričate? O čemu vi pričate? Ja govorim o troškovima tvrtke Energo. I kakvim džepovima, o čemu vi govorite? Pa ja vam govorim, jer tvrtka Energo platila 1.889.000 kuna ristan. O čemu ja pričam? Da li je ovo rasprava o Energu ili o Čistoći? A vi pričamo, jel mi pričamo, oprostite, da li mi pričamo informaciju danas o cijeni? Danas je već dovoljno, ja vam dajem opomenu. Da li troškovi tiču na cijenu? Izvolite raspravljati o Energu, dobili ste opomenu, pa sad vi dalje nastavite. Vodovod i kanalizacija je platila 1.997.000 kuna ristanu i u 2012. 1.968.2013. Dakle, to je plaćaju Riječani. U cijeni plina, znači one fakture, je i ristan. E sad ja postavljam pitanje, ako se žele smanjiti troškovi, to je smanjiti cijena grijanja, da li se mogu smanjiti ti troškovi? Pa naravno mogu, jer svi drugi gradovi imaju vlastitu, na primjer tvrtka u Karlovcu ima inkasator, tvrtka koja radi, znači gradska tvrtka koja se bavi baš tim poslom. Ovdje su vam nabrojao, evo, dvije godine potrošeno 10 milijuna kuna na nešto što sasvim sigurno se može kao trošak smanjiti, to jest izbjeći. Ta tvrtka ne radi ništa posebno, ona samo prefakturira fakturu koju je dobila od Energa. Dakle, tih 10 milijuna kuna građani Rijeke nisu trebali platiti, gospodine gradonačelniče. Da, nemojte vi tako govoriti. Koju privilegiju može imati takva jedna tvrtka i naravno da ostvaruje izuzetan prihod? A vi recite da vi niste sposoban gradonačelnik koji može uvesti objedinjenu zajedničku naplatu za gradske tvrtke, pa onda lijepo podnesite ostavku. Ako to niste u stanju učiniti, onda sebe proglasite nesposobnim i lijepo podnesite ostavku. Dakle, gledajte, gradonačelniče, vi znate musti, ovci i krave. Pa ja vam predlažem da se držite toga. Jer gospodine ništa Buriću, drugo ne znate niti bezobrazni raditi. Dobit ćete drugu opomenu, nećete moći više raspravljati. Oprostite, meni, uozbiljite se, mene gradonačelnik kaže da se zovem Kolinda, pa ja sam njemu nešto i odgovorio. Dobro, gospodine gradonačelniče, nemojte dobacivati da je gospodin Buriš Kolinda. Molim vas lijepo. Molim vas. Da. Molim vas, nemojte. Gospodine Buriću, izvolite dalje. Gradonačelniče, molim vas, budite pristojni, suzdržite se od komentara. I vi isto budite pristojni. Ja vodim konstruktivnu raspravu. Dakle, ako se želi ista postići, drug ili gradonačelnik bi trebao raskinuti ugovor sa Ristanom. Sve ovo drugo vam je prodavanje magle. I to sam govorio za 2 godine, 10 milijuna kuna. A 2014. će biti novih 5 milijuna kuna. A imali smo u raspravi prije 4 godine kako je Energo u velikom problemu da ima 5 milijuna kuna gubitka. Ma dajte, molim vas. A šta je sa Ristanom? On posluje pozitivno i ta priča sasvim sigurno neće doći na gradsko vijeće. Kao i tržnice. Prestanite više, gradonačelniče, glodat Riječani, Riječanke do kostiju. Vrijeme vam je isteklo. Što da? Da. Imam i pojedinačno, samo da znam. To kad dođe na red. Imamo ispravak netočnog navoda, gospodin Ivaniš. Hvala, predsjednice. Od puno stvari netočnih koje je rekao gospodin Burić, samo ću jednu ispraviti. Kaže, vrli kolega Burić, kaže, nije bilo komunikacije između korisnika toplinske energije, Energa i vlasnika. Mislim, samo na jednom primjeru. Bilo je, kolega Buriću, itekako. Naprimjer, troškove ugradnje razdjelnika platili su grad Rijeka 25%.
poslušajte malo kad ispravljam vaš krivi navod. Troškove ugradnje razdjelnika grad je platio 25%, 25% fond, a 50% korisnici. S tim da je data sloboda korisnicima da izaberu dobavljača i montažera tih razdjelnika. Bitnu ulogu tu je igrao upravitelj zgrade, znači opet korisnici, a sve je koordinirao vlasnik, grad i onaj koji isporučuje energiju, energo. A nije bilo komunikacije, kažete vi. Svakodnevna je. Hvala lijepa. Gospodin Sanjin Kirigin u ime predlagatelja. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, svaki pojedini trošak, ponavljam, bio racionalan ili neracionalan, uvijek ima svoje mjesto u tarifnom sustavu. Zasigurno fakturiranje pojedinca je trošak koji ulazi u tarifni sustav. Da ne kompliciram puno stvari, on se nalazi u dijelu koji se zove opskrba. Tvrtka Ristan na oko možda izgleda da se samo, kako, ne znam koji se izraz upotrijebio, da se samo isprinta faktura. Dvije su cifre ovdje pobrkane. Jedna cifra je plaćena sa aspekta fakturiranja naših korisnika na plinu, jedna je cifra ona koja je isplaćena sa aspekta toplinske energije. Dakle, svakoga klijenta treba obići, pročitati brojilo itd. itd. Da ja ne duljim, Europa, dakle, naši kolege iz AMG iz Udine su takav proces koji se zove u biti billing, ne, ili fakturiranje. Njihov trošak, pojedinačni trošak po klijentu 2 eura mjesečno. Naš je daleko ispod toga. Prema tome, ponavljam, svaki trošak možete doći u energo, bio on racionalan, neracionalan, mislim, koliko, ne znam, ovoga ili onoga pojeli ili ne znam što, ovaj, otvoreni smo, dođite i pogledajte. Međutim, ponavljam, oni ne ulaze u tarifu. Oni su takvi kakvi jesu, ja sam odgovorna osoba koja stojim, ja sam potpisao ugovor, držeći da je to najracionalnije, da bi svako drugo alternativno rješenje nama iziskivalo. Primjerice, treba imati ERP za to. ERP je negdje na razini 700.000 eura koji bi trebalo kupiti da bi se takav jedan billing mogao suvisli raditi. Između ostaloga imali smo i prigovor da li to smije ili ne smije raditi Ristan od regulatora, pa smo na kraju ipak došli do toga zaključka da oni to smiju raditi. Što se tiče ovoga dijela nadzornog odbora i skupštine, znači u skupštini sjede tri osobe po vlasništvu. Znači ne radi se o jednoj osobi, nego radi se o tri osobe. Što se tiče nadzornog odbora, on se tijekom ovih 8 godina dok sam ja ovdje mijenjao i sazivi njegovi predsjednici. Pa naravno da su svaki od tih predsjednika bili i predstavnici stranaka nekakvih. Međutim, ja kažem, bez obzira na stranku, u ovom trenutku je to SDP, a prije toga je bilo, ne znam, HNS. Ja tvrdim da su svi ti predsjednici aktivno i profesionalno sudjelovali u svim našim problemima i onima što smo trebali odlučivati i kako smo tvrtku vodili. Na moj prijedlog. Uprava je uvijek ona koja predlaže, a nadzorni odbor nadzire. Prema tome, ako neko ili smatra da se nešto nije dobro radilo kroz skupštinu i nadzorni odbor, neka uvijek, molim vas, prvo se obrati meni, jer ja sam onaj koji je predlagao i koji je to gurao i postavljao. I dalje kažem da nije pitanje da li sam ja, i to sam u svojem izlaganju jasno rekao, nije pitanje da li sam ja dobro radio ili ne, nego je pitanje kako ćemo u budućnosti, odista kako ćemo u budućnosti. Kako to, dakle, cijena neće promijeniti činjenicu da je neko platio 5000 kuna račun. 5000 kuna račun da je plaćen po 0,37 bi bio 4000 kuna račun, ali to ne mijenja problem. Ne mijenja ga. On je ostao isti. Kako raspodijeliti energiju? Da li je to jednostavno? Nije. Da li se to može riješiti? Da. I rekli smo kako. Dugotrajnim radom mijenjajmo pravilnike. Jasno nam je sada da smo trebali, mi iz Energa i preuzimamo tu odgovornost, da smo trebali više raditi sa ljudima, educirati.
Negdje na tom tragu smo bili kad smo u srpnju prošle godine upravo ovdje organizirali seminar i pozvali smo sve predstavnike sa Zameta i sa Donje Vežice, jer smo smatrali da su oni to u stanju napraviti u roku od 6 mjeseci i da se izdvoje. Nažalost, od 15 grada samo je Martina Kontuša to prihvatila i u konačnici danas ogledni primjer kako se to radi. Dakle, fakturira se zgrada na razini brojila plina. Kako se radi raspodjela kubikaže? Pa preko razdjelnika, jer razdjelnici su najpravičniji način razdiobe bilo kakve vrste energije, tako i u ovom slučaju plina. Netko je spomenuo da se energo mora prilagoditi novim tržištima. Ja se slažem. Dakle, tržište kaže da ima proizvodnja, distribucija, opskrba i kupac. Nigdje energo kaže ja mogu proizvesti po toj cijeni. Tržište je reklo, kogod može provesti jeftinije, neka se priključi. Neka se priključi i sudjeluje. Ne samo u Rijeci, nego nigdje u Hrvatskoj baš ne vidim da se neko gura i da će proizvoditi jeftinije. Distribucija ostaje javno izrečena djelatnost koja je u dužnosti jedinice lokalne samouprave, a opskrba i kupac opet može biti bilo tko. Međutim, niko se nije javio. Nitko se nije javio. Zašto? Pa pretpostavljanje nije dobar posao, što ste vidjeli kroz one brojke. I ako vas mogu zamoliti da se vratimo da vidimo kako i što dalje. I bez obzira na sve, evo, mislim, moram reći, Energo ima 163 godina tradicije, pa ne znam, nekako mi se čini da možda u nekom trenutku bi trebalo zapravo krenuti s aspekta gdje ste na aktualnom satu spomenuli tvornicu MID. Pa idemo možda o Energu razmišljati na taj način kao što se i razmišlja o MID-u. MID ima 300 zaposlenih, Energo ima 150 zaposlenih. Pa idemo vidjeti kako, zato sam i rekao, idemo zajedno donijeti poslovnu odluku koja će, ne za 150, nego nadam se u budućnosti u Energu 500 ljudi, dati budućnost i sigurnost. Hvala. Hvala lijepa. Imamo jedan ispravak netočnog navoda. Gospodin Burić, izvolite. Ma samo bih htio kratko reći. Brumata znači očitava točno, znači Energo čita kalorimetar, a Brumata ili neka druga tvrtka znači točno zna u svakom stanu po razdjelnicima koliko se to troši i tako dalje, tako da tu uopće nema nikakvih dilema što se tiče fakturiranja. Ja govorim o Ristanu kao jedna tvrtka koja ima izvanrednu dobit, da to u drugim gradovima rade, konkretno u Karlovcu tvrtka Inkasator koja je u vlasništvu grada i da se na taj način mogu itekako racionalizirati troškove. Ako gradska komunalna društva potroše u 2 godine 10 milijuna kuna, mislim da sasvim sigurno to ima mjesta za racionalizaciju troškova. Međutim, tu se radi o direktnom pogodovanju jednoj tvrtki, nego o nekakvom racionalnom trošenju novca. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Ja se, nažalost, ne mogu javiti za ispravak netočnog navoda, pa se moram javiti za raspravu, ali, mislim, ne mogu ne reagirati na seriju gluposti koje je izgovorio gospodin Burić. Dio tih gluposti je već ispravio gospodin Kirigin o broju članova skupštine i čitavom nizu drugih stvari. Možda opet ono što ne spada u moju nadležnost, ali gledajte, svake godine se raspravlja o završnom izvješću trgovačkih i komunalnih društava grada Rijeke. Nema nikakvog problema da se o nekoj tvrtki raspravlja pojedinačno. Dovoljno je potpis 7 vijećnika. To smo valjda već utvrdili u kontekstu ovih silnih godina. Znači, da vam je bilo stalo da o nečemu raspravljate, kako vi kažete, ozbiljno, onda biste se potrudili da skupite tih 7 vijećnika pa da se raspravlja samo o problemu Energa. U svakom izvješću o poslovanju Energa je vrlo jasno naveden koliki je bio gubitak za tekuću godinu, koliki je bio gubitak prenesen iz prijašnjih godina i vrlo jasno obrazloženje da je gubitak nastao zbog toga što je HERA od 2005. godine do 2012. odbijala dati suglasnost
na povećanje cijena. Dakle, da je HERA radila svoj posao, a time i Ministarstvo gospodarstva koje je nadležno za HERU, u tom razdoblju, vjerovatno bi problemi danas bili sigurno puno, puno manji, jer bi sigurno mogli nekakve korekcije cijene lakše podnijeti iz godine u godinu, nego kada se to odjedanputa desi sa iznosom od 60% ili 35%. Znači, nije Energo predlagao niti izračun, niti korekciju cijene, nego je to činila HERA. Prema tome, da je HERA imala osnove da u tom trenutku prihvati povećanje veće od 60%, onda bi ga i prihvatila. Međutim, nemojmo zaboraviti da je od 2012. pa do danas po metodologiji koja je računata i koja je prihvaćena, znači opet došlo do rasta cijena energenata. Ja ne znam što će se desiti u buduće. Kao što vidite, cijene energenta rastu i dalje, dizela, odnosno nafte. Što će se desiti sa plinom, s obzirom na probleme isporuke odnosa Ukrajine, Rusije i svega ostaloga? To niko ne zna. Mislim, možda će ponovo porast cijena. Mislim, to je priča o kojoj mi moramo razgovarati i za kojoj moramo naći racionalno rješenje. A ne se baviti o glupostima o kojima gospodin Burić govori kad je u pitanju Ristan. Dakle, prije svega, Ristan je privatna tvrtka koja ima svoje vlasnike. Koliko ja znam, ima ih više. Nijedan nije muškarac, pa onda ne znam kako je to tvrtka mog prijatelja. Može eventualno biti prijateljice, ali ne može biti prijatelja. To je tvrtka koja je odabrana na javnom natječaju. Znači, mogla se javiti neka druga tvrtka, ali se javio Ristan i odabran je na javnom natječaju. Naravno da društva plaćaju dio poslova koje odrađuje Ristan. Ali Ristan odrađuje jako puno posla. Dakle, Ristan vrši očitavanje, Ristan vrši izdavanje računa, dakle obračun svih računa ili ono što se terminološki zove billing. Ristan plaća poštarinu, odnosno distribuciju računa prema korisniku, obračunava ono što korisnici plaćaju i to u roku od 24 sata ide na račune komunalnih društava i vodi sudske postupke onda kada je sudske postupke potrebno voditi. U protivnom bi to trebali raditi ljudi u komunalnim društvima. Dakle, morali bi imati ponovo inkasatore u svakom društvu, morali bi imati dodatne pravnike ili angažirati dodatne odvjetničke kuće koje će voditi sudske postupke. Svako bi slao svoj račun. Dakle, gledajte, Rijeka je već 20 godina jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji ima objedinjen sustav naplate. Mislim, i to je program od kojega, mislim, za koji nam svi čestitaju i svi dolaze gledati kako bi ga mogli promijeniti do sebe, na sebe. I to je dobro svima, osim gospodinu Buriću. Ali to nije ni prvi, niti zadnji puta. Ako on ima nekakve insinuacije koje ovako govori javno u medijima, pa gospodine Buriću, postoji USKOK, Poskok, državno odvjetništvo, policija, pa ako imate informacije s kojima baratate, pa podnesite prijavu protiv mene. Ja od toga ne bježim, ali prestanite lagat i prestanite obmanjivati javnost. To što vi govorite nije obmanjivanje javnosti, to su najobičnije neutemeljene laži. Ispravak netočnog navoda, gospodin Burić. Imam puno ispravaka, ali ja sam rekao, dakle, da ne bilo koja tvrtka pa da se javi na natječaj, nego da grad, može raditi objedinjenu naplatu. Da nije to stvar javnog natječaja, nego znači jedne tvrtke. Dozvolite. Dakle, ako to radi u gradu Karlovcu, inkasator, i u drugim gradovima, što radi u Zagrebu, recimo Zagrebački holding, to je sasvim sigurno da se pojeftine troškovi. Sljedeće što moram reći, gradonačelniče, vi pričate o energiji. Postoji nešto što je fiksni dio troškova i promjenljivi. Ja govorim o fiksnim troškovima. Promjenljivi su nešto što je energija, ne možemo ni sami sutra znati da li će koštati naftom ovoliko i onoliko, a i u padu, ja vjerujem da će i biti, isto tako i plin.
ali govorim o fiksnim troškovima. A gradonačelnik je sebi sve to objedinio zajedno u zajedničke troškove. Evo toliko. Dakle, gradonačelniče, ako sam govorio o tvrtki Ristan, ja Hvala. Sam... Vrijeme je isteklo. Dve minute. Sljedeći u ime još kluba, nisam gospodin... pojedinačno govorio. Još uvijek su klubovi u raspravi. Gospodin Ivan Ivaniš, klub SDP i Ars, izvolite. Poštovana predsjednice, gospodine gradonačelniče, gospodine zamjeniče, kolegice i kolege, pa da ne duljimo, rasprava je zanimljiva, ugodna je i vidim da je na tragu onoga što smo mi sve ove dane promišljali i predlagali, što je gradonačelnik u mnogim razgovorima, komunikacijama i ostalim sačinio i pred nas sve stavio i predložio da prihvatimo ovakve zaključke. Klub SDP-a i Arsa će u cijelosti prihvatiti ove zaključke. A kad sam već za govornicom, da ne izlazim u pojedinačnoj raspravi, samo bih komentirao jednu zanimljivu primjedbu mog kolege Burića o nadzornom odboru Energa. Istine radi, reći ću vam da nadzorni odbor Energa je sasvim drugačiji od svih nadzornih i upravnih i tako dalje, od ostalih komunalnih društava u gradu Rijeci i komunalnih poduzeća. Nadzorni odbor Energa ima 7 članova. 3 daje predstavnik većinskog vlasnika, to je grad Rijeka. 2 daju Talijani koji su vlasnici 34%. Svoje vremeno jednog davao Tiga iz Njemačka, jednog Talijani. I 1 se bira od predstavnika radnika u Energu koga predlažu sindikati. Energo ima 2 sindikata. Što je jako zgodno i korisno, jer iz toga se uvijek daju izvući bolji rezultati nego gdje vlada jedno umlje kao u stranci moga kolege Burića. E vidite, tako sam i ja sticajem okolnosti, mislim, od većinskog vlasnika među još dvojicom. Molim vas, nemojte dobacivati, budite pristojni. Ja vama nikad ne dobacujem. Sticajem okolnosti sam predložen da budem član nadzornog odbora. Pa nije baš ovo da nisam kvalificiran za taj posao, samo ću kratko reći. 45 godina radnog staža sam odradio, a od toga 40 godina u poduzeću koje se bavi proizvodnjom i distribucijom energa. Bio sam šef jednog značajnog odjela i postigao sam zavidne rezultate i poznaju me u HEP-u dosta dobro po tom poslu. Znači, kvalificiran sam, jer proizvoditi toplinsku energiju i distribuirati plin je nešto slično. Tako da nije mi uopće bilo teško se snaći u tom dobrom poduzeću. Ali nešto drugo je posebno. Ja ću vam reći i ovaj sastav toga nadzornog odbora. Talijani imaju doktora znanosti Romanela i jednog visoko obrazovanog čovjeka, inženjera iz Italije. Onda dalje član je inženjer iz Energa Marko Križanec, član je toga nadzornog odbora Ante Županić, diplomirani ekonomist, jedan od direktora Riječke banke i jedan ugodan čovjek, gospodin Gorše, koga je kandidirao HNS. Ne znam što je po zanimanju, ali bavi se privatnim obrtom, vrlo je. I sad zamislite to, ja sam predložen u nadzorni odbor. Nadzorni odbor bira Skupština Energa. Tu su opet svi ti ljudi, nije ta laž gospodina Burića da je skupština Vojko Obersnel. Nije točno. Skupštinu čine vlasnici vlasnici Energa. Opet po ključu. To je, zaboravio sam reći da je u nadzornom odboru i direktor Kroplina iz Zagreba. Znači, još jedan visoko obrazovan čovjek. Zamislite ti slučajnosti. Ti ljudi su izabrali mene. Mislim, najprije jedan mandat. Radio sam 4 godine. I sad ovaj drugi mandat, opet su me izabrali. Pa bit će da sam stranački podoban, a oni nemaju veze sa politikom, vjerujte mi. I meni moram reći da kao malom čovjeku godi što su me izabrali. I ja s njima jako dobro surađujem. A nemamo nikakve mogućnosti da ih nadglasamo. Jer društveni dogovor koga su potpisali svi vlasnici ovako precizira da se te bitne odluke kod financiranja iznad određene sume eura, da vas ne gnjavim, ne mogu doneti
nadglasavanjem. Znači mi iz Rijeke plus Kroplin i radnik iz Energa bi mogli nadglasati Talijane. Ne, kod tih bitnih stvari kaže sljedeće. Može se donijeti odluka ako većina vlasnika, znači većinskoga i talijanskoga budu za. Ako su jedni protiv, nema. Tu nas Talijani dosta koče, moram reći, zadnje 4-5 godina. Ne slažu se da investiramo u toplinarstvo. Ali čujte, i tako da neke stvari nam koče, pa sam kampus su doveli do ludila, stalno nekako ne bi oni to, prodavajte plin, pustite toplinarstvo drugom. Tako da mi ne možemo ništa donijeti sami odluku, a da drugi vlasnici su protiv. Mora se usuglasiti i onda donosimo odluke. Složeno je, ali je vrlo korisno. I mogu reći da sam počašćen što sam predsjednik takvim ljudima. I dok me budu želili, bit ću tamo. Hvala lijepo. A Burić je u stvari zavidan što je htio da i oporba bude, mislim, u nadzornim odborima. To sam skoro zaboravio. Ali vjerujte mi, Burić, ja sam potpuno siguran da ste vi tamo član nadzornog odbora, vi bi manje znali o energetici od mene. Hvala lijepa. Da li još neko ime kluba? Ne. Prelazimo na pojedinačne rasprave. Prvi se je javio gospodin Danko Švorenić, izvolite. Hvala, poštovane vijećnice i vijećnici. Moram početi s tim da je, evo, doista tužno da se moralo dogoditi ovo što se dogodilo, da pred nas dođu određene mjere, prijedlozi i sa strane direktora i sa strane predstavnika osnivača. Dakle, da je moralo doći da ljudi izađu na ulice, da ljudi počnu dobijati račune od 5000 kuna, da je uopće došlo do poskupljenja od 35%, a da mi informaciju o tome dobijamo sada, dakle 3 mjeseca nakon što je do poskupljenja došlo. Da se nitko nije sjetio prije poskupljenja eventualno probati sa nekim testnim računima da vidimo kakve će rezultate to poskupljenje prouzročiti. S druge strane, imamo situaciju u kojoj imamo dramatičan pad isporuke toplinske energije. Dakle, od 2010. do 2013. godine pad sa 83 na 67 milijuna kilovat sati. A istovremeno broj zaposlenika u Energu raste, dakle 140 na 155. I dakle, to nikome nije bilo niti čudno, niti pogrešno u nadzornom odboru, odnosno u tijelima koja nadziru poslovanje tog društva. Ali i nije bilo mrsko uzeti naknadu za te pozicije koja je za dvije godine cirka iznosi 350 tisuća kuna, dakle u komadu za sve članove. Gdje smo danas? Dakle, definitivno, pa i po priznanju direktora društva, radi se o jednoj nerentabilnoj tvrtki. Imamo naprosto prevelike kapacitete za postojeći broj korisnika. Tko je za to odgovoran? Pa sigurno u onom dijelu gubitka poslovnih subjekata koji su bili korisnici, odgovornost nosi direktor. U onom dijelu gubitka stanovništva, samo inicijativnog isključivanja ljudi iz sustava, naravno da odgovornost nosi politika grada, odnosno najodgovornija osoba na čelu grada, to je gospodin gradonačelnik. A mislim, tko je, sam ja odgovoran za to pitanje. Dakle, u prijevodu nas riječana sve manje, a uhljeba uvijek isto. Dakle, broj onih ljudi koji servisiraju račune se smanjuje, a hladni pogon ostaje na istoj razini. Onda normalno dolazi do ovakvih situacija. I ne samo u Energu, nemamo situaciju i kod vodovoda i drugih komunalnih tvrtki. Što se tiče ove priče oko kršenja zakona kod same odluke o poskupljenju, dakle, to je doista blamaža prvog reda. I kako da uopće vjerujemo onima koji su odgovorni za poslovanje Energa da su u stanju riješiti probleme, ako nisu u stanju prema zakonu obavijestiti potrošače? Dakle, slušali smo tu svašta nakon 1.12. Gradonačelnik je obmanjivao javnost za ovom govornicom, tvrdio da je sve u redu, da su ljudi obavješteni na vrijeme. Direktor Energa je tvrdio da su ljudi obavješteni nekim intervjuom u Novom listu.
Antidatirale su se informacije na web stranicama Energa, gdje je informacija objavljena tek 10.12. bio je datum 1.12. i slično. Dolazimo zaista do pitanja smisla poslovanja tvrtke u kojoj direktor i predsjednik skupštine zapravo građanima nude rješenje u izlasku iz sustava. Dakle, još jedna potvrda u kakvom civilizacijskom rikvercu vozi ovaj grad, jer kako stvari stoje, mi ćemo nakon nekih drugih gradova postati grad koji svojim građanima neće biti u stanju osigurati centralno grijanje. Međutim, i to je manje zlo od onoga što ljudi imaju sada. Što se tiče prijedloga gradonačelnika, mi smo bili voljni prihvatiti odluku o moratoriju, kako je to bilo najavljivano, prezentirano u medijima, iako smo svjesni da se radi o jednoj vatrogasnoj mjeri, slično nešto kao što je vlada napravila na razini države kod zamrzavanja tečaja švicarca. Međutim, u ovom zaključku ima jedna sporna rečenica, to je druga točka, zadnji stavak, gdje se doslovno kaže razlika u cijeni bit će obračunata korisnicima u mjesecima do kraja godine, odnosno do donošenja predloženih izmjena i dopuna pravilnika. Dakle, sa tom rečenicom ovo nije moratori, nego je ovo plaćanje računa na rate, samo što će to biti razvučeno do kraja godine i takav zaključak nam naravno nije prihvatljiv. Hvala. Hvala lijepa. Javio se gospodin gradonačelnik, izvolite. Mislim, opet poprilična količina gluposti. Dakle, prije svega, nije točno da je broj zaposlenih povećan, barem nije zaposlen u segmentu toplinske energije. O tome vam je govorio direktor Kirigin i vrlo jasno vam je rekao, znači, da na 15 toplana velikih i 5 malih HERA priznaje 32 zaposlenih u segmentu toplinske energije. Rekao sam da se Energo bavi i drugim djelatnostima, kao što je distribucija plina, kao što je javna rasvjeta i povećanje broja zaposlenih nema veze sa toplinskom energijom. A kada bi i imalo veze sa toplinskom energijom, kada bi i imalo, onda bi se to alimentiralo iz dijela fiksnih troškova, odnosno obračunate snage, koja usput budi rečeno, eto, baš čudno, nije poskupila. Znači, zlonamjerno pričate i obmanjujete javnost. Da li je zakon prekršen ili nije, koliko ja znam, to još uvijek odlučuje sud, a ne niti vi, niti novine, niti političke stranke, niti inspektori koji utvrđuju eventualno neke nedostatke. Znači, inspektor je utvrdio što je utvrdio i poslao je prekršajnu prijavu. Prekršajni sud će utvrditi da li je zakon prekršen ili nije. Ja i dalje mislim da nije. Ali kad smo već kod zakona, interesantno kako vas to, kako vi kažete, kršenje zakona smeta. Ali vas ne smeta činjenica koju isto dobro znate, ali ju namjerno izbjegavate spomenut, da je odluka o poskupljenju HERA je donijela 1.9. Znači da je Energo od 1.9. do 1.12. na svoj teret podnio to poskupljenje. A zahvalu za to je dobio u vidu također prekršene prijave od HERA, dakle i Energo i odgovorna osoba. Kako će ta prekršajna prijava proći? Ne znam, to će isto odlučiti prekršajni sud. Nećete ni vi, neću ni ja. I hvala Bogu da je tako. Jer je to suština svakog uređenog sustava da o tome da li je zakon prekršen ili ne, odlučuje sud. A ne pojedinci poput vas. Ne do Bog da su to pojedinci poput vas, jer bi svi bili u zatvoru. A samo bite vi bili ispravni i nedodirljivi. Gledajte, za vas je to sumrak, rješenje koje smo ponudili. Za mene je to rješenje koje vrlo jasno otvara
mogućnost da građani sami odluče što žele. Dakle, prije svega da se razumijemo, to sam vam već objašnjavao, ali ili ne želite čuti ili imate problema sa sinapsama, grad nije dužan osigurati snabdijevanje toplinskom energijom. To nema veze s gradom. To je tržišna djelatnost i nema nikakve veze s gradom. Znači, ta ideja ne postoji. A kad već govorimo o tome, dakle, samo da vas podsjetim, dakle, da se u Splitu ugasila tvrtka koja je se bavila distribucijom toplinske energije. Nestala je. I u Splitu više nema centralnog grijanja. A na najboljem putu da se to desi su i Vukovar i Karlovac. Znači, to nije specifična situacija u Rijeci. Očito da nešto sa toplinskom energijom sustavno ne funkcionira. S druge strane, dakle, vi biste sada sugerirali da ja prihvatim zaključak koji vama nije prihvatljiv, jel? Na način da je izglasan zaključak koji je usuprotan sa zakonom. Pa da HERA ponovo intervenira, samo ovaj puta ne prekršajnom prijavom, nego sa kaznenom prijavom. Znači, cijena je utvrđena. Ono o čemu smo razgovarali smo o tome da omogućimo da se sezona grijanja pređe, odnosno završi što bezbolnije, ali nakon toga utrošenu energiju, toplinsku energiju treba platiti. Treba ju platiti po nekom novom pravilniku koji će biti pravičniji. S druge strane, ono što je rekao i direktor, još jedan puta podsjećam, nije problem cijena. Problem je razdioba toplinske energije, a to ne ovisi ni o gradu, ni o energu. Tako je regulirano zakonom. Znači, ako sada sa prihvaćanjem ovog zaključka smanjimo cijenu nekome koji je dobio račun sa 4000 kuna za ovih 0,13, on će sljedeći mjesec dobiti račun umjesto 4000, 3200. Pa hoće li biti zadovoljan s tim? Pa naravno da neće biti zadovoljan. Znači, treba nešto drugo promijeniti. Treba promijeniti sustav kojim se energija raspodjeljuje. Ali naravno, najlakše je prodavati jeftinu demagogiju. U tome ste maltene pa Nobelovac. No, na svu sreću, Nobelova nagrada se zato ne dodjeljuje, dodjeljuje se samo za neke ozbiljne stvari. Gospodin Švorenić, ispravak, izvolite. Ja dopuštam da gradonačelnik možda ima i temperaturu, pa mu se pričinjaju određene riječi. Ja nisam, koliko se sjećam, upotrijebio izraz sumrak za ovaj prijedlog. Dakle, jasno je šta je nama problem. Mi smo imali namjeru predložiti slično rješenje, međutim, vi ste obmanuli svoje koalicijske partnere, to je na njima, da li će oni to prihvatiti ili ne. Ovo nije moratorij, ovaj vaš prijedlog je plaćanje na rate. To što se toga tiče. Što se tiče kršenja zakona, pa mislim, retroaktivno ste ga donijeli. Naravno da je zakon prekršen, ali dobro, sačekajmo odluku prekršenog suda i kaznu koju će Energo morat platiti. A što se tiče zahvalnosti, što ste zakasnili sa poskupljenjem cijena, pa učinili ste to zbog izbora za mjesne odbore. Dakle, to je bio osnovni razlog, a ne nekakva briga za građane. Hvala lijepo. Klub PGS-a ima još raspravu od 10 minuta. Ja se gospodinu Ivanišu ispričavam što nisam prije, jer sam razumjela da je pojedinačno, ali nije, nego ime kluba. Hvala lijepo, gospođo predsjednice, gospodine gradonačelniče, kolegice i kolege vijećnici. Pa evo, s obzirom da je službeni predlagatelj točke 5 dnevnog reda, koju danas nećemo imati kako stvari stoje, bila vijećnica i predsjednica našega kluba. Uzimamo učešće u raspravi da pojasnimo u stvari malo razloge zbog kojih mi danas raspravljamo na ovu temu, jer se je, iako rasprava dugo traje, ta osnovna nit zašto o ovome raspravljamo negdje usput izgubila. Naime, kao što vidite u dnevnom redu, točka 5 je prijedlog zaključka o izmjeni cijena za uslugu isporuke toplinske energije. Naravno da je to prijedlog je sačinjen u skladu s Poslovnikom
i dat je redovnu proceduru. I taj prijedlog je neposredno uzrok što danas na dnevnom redu imamo informaciju o problematici poslovanja trgovačkog društva Energo. Da nije bilo ovog prijedloga da se cijene skinu, ta informacija ne bi bila na dnevnom redu. U svakom slučaju, mi smo na klubu zaključili da mislimo da je informacija o problematici poslovanja Energa vrlo iscrpna i da nam je dala čitav niz dodatnih ova informacija koje su bolje za poznavanje problematike i za nas koji se ne razumijemo ni u toplinarstvo, ni u energetiku, ni u plin, ni u nešto drugo. Međutim, činjenica je da je to negdje odvuklo priču od onoga zbog čega smo mi točku stavili na dnevni red. Naravno, onda je još tijekom sjednice došao i prijedlog gospodina gradonačelnika o tome što on predlaže i on nam predlaže 5 zaključaka od usvajanja informacije pa do detaljno razrađenih varijanti strategije razvoja toplinarstva u gradu Rijeci za koje mi sad apsolutno mislimo da nema nikakvih uvjeta da mi o strateškim pitanjima i mogućnostima da se na 5 načina to razriješi u budućnosti raspravljamo danas na ovoj sjednici gradskog vijeća. Dakle, stavljajući točku 5, prijedlog zaključaka o izmjeni cijena, čime smo se vodili. I tu bih ja htio biti vrlo jasan, ne bih htio biti ni zlonamjeran, niti obmanjivati javnost, ali mislim da je važno da javnost zna zašto je ova točka postavljena. Pa zbog toga što su tamo negdje, kad su počeli stizati računi za ovu sezonu grijanja, počela negodovanja građana. Ja se nadam da to nama gradskim vijećnicima nije sporno. Počela su negodovanja. Naravno da negodujemo uvijek kad nam se učini da je nešto preskupo i posebno u uvjetima gdje mi to moramo tako skupo platiti, dakle gdje nemamo ponuđenu nikakvu alternativu i nemamo ponuđen nikakav izbor. Naravno, tad su počeli i kontakti. Pa s kime će kontaktirati građani? Ja mislim da nije politikanstvo ako građani kontaktiraju sa političkim strankama, za koje između ostalih svake 4 godine i glasaju, i ako netko više ili netko manje usvoji ono što građani predlažu. Prema tome, mi smo u ovim prijedlogu zaključaka, koje sad nema potrebe da čitam, točno napisali ono što građani traže, polazeći od jedne teze da bi pred zakonom svi trebali biti isti, a da je činjenica koja je vidljiva iz računa i iz ukupne te situacije oko toga, jasno da građani Rijeke zaista plaćaju to grijanje dosta skupo. E sad, ona priča o HEP-u, o ovome, onome, ali čitavom nizu gradova ljudi imaju i ova jednostavna i jeftinija grijanja. Drugo što je sasvim, sasvim jasno jeste da se kod nas dešava da se ovako ili onako, kroz paušal ili kroz ukupni račun ili ne znam što, plaća, da netko plaća i ono što nije potrošio. To je apsolutno teza, a da nikada ni od koga, bilo gradske ili od strane trgovačkog društva, prema građanima nije ponuđeno neka rješenja oko kojih se mogu izjasniti u kojima bi se to nešto pravičnije rješavalo. Dakle, neki pravični sustav do ove rasprave nije se pokušao tražiti, ljudi. Nije se pokušao tražiti i svi kontakti i sva rasprava koja se u javnosti odigravala zadnjih mjesec dana na ovu temu u pripremi ove sjednice je bila rasprava o tome plati pa se žali, ako se nećeš grijati iskopčaj se, napravi to planu, ali ne na način pokušat ćemo naći i neka druga alternativna rješenja. Iz tog razloga se je s ovim prijedlogom išao. Dakle, artikulirani su zahtjevi građana i mi držimo da je veoma dobro da se o tome danas raspravljalo, između ostaloga i zbog toga što se otvorilo pitanje i toga da jasno govorimo o tome da neki pravilnici ili neki zakoni nisu oni koji su odgovarajući. Pa ja mislim da od nas postoji vertikala u politici i nije ova rasprava trebala potaknuti rasprave o tome da li postoji nepravičan pravilnik ili neka zakonska odredba o isključivanju koja se ne može realizirati. Dakle, sigurno je da svako na razini svoje odgovornosti i veličine sebe kao političkog subjekta može itekako efikasno pokrenuti inicijative i neke stvari mijenjati. Dakle, mi predlažemo
da se u raspravi sjetimo i prijedloga koji je ovdje na stranici 5 i 6, a to su zaključci o izmjeni cijena za usluge isporuku toplinske energije, posebno ova prva tri u kojima predlažemo da se ta problematika i cijene i paušala izregulira na ovakav način, a da poticaje za to, temeljem činjenice da je predsjednik Skupštine trgovačkog društva, idu od strane gradonačelnika i da ga u tom smislu gradsko vijeće zaduži usvajanjem ovih zaključaka. Evo, to je dakle, ono zbog čega je ovu sjednicu u stvari obojila problematika trgovačkog društva Energo, a to je bio prijedlog da se građanima Rijeke na ovakav način omogući da ovu sezonu grijanja plaćaju jeftiniju toplinu. Hvala. Hvala lijepo. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa jednim dijelom se slažem sa gospodinom Ivanišem, ali u mnogim dijelovima i ne. Dakle, prije svega nije istina da se čekala ova sjednica i prijedlog PGS-a da se problemi pokušaju riješiti. Govorio sam o tome i ranije, ne znam da li ste bili ovdje ili ne. Dakle, jedan veliki dio problema je nastao zbog pravilnika koji, dakle, od strane struke je jednostavno ocijenjen lošim pravilnikom o raspodjeli toplinske energije. I Energo i mi kao grad smo sudjelovali svojim primjedbama kada je taj pravilnik usvajan, međutim naše primjedbe nisu usvojene. Rekao sam da smo predlagali model koji se koristi u Sloveniji, gdje, dakle, tih problema nema. Nema ih zato jer je pravilnik, dakle, predvidio drugačiji način obračuna koji uzima u obzir i veličinu stana i poziciju stana i raspodjelu, drugačiji odnos raspodjele takozvane neiskorištene energije, dakle energija koja grije nekakve konstruktivne elemente zajedničke dijelove zgrade od energije koja se isijava direktno na toplinskom tijelu, odnosno na radijatoru. Znači, na tome se radilo kontinuirano, svjesni ovih činjenica. Sad, nažalost, zakonodavac nije imao razumijevanja za naše prijedloge. Ja se nadam da će sve ovo što se dešavalo na neki način biti poticajno i za zakonodavca da još jedan puta preispita svoje odluke. Gledajte, lijepo je da vi artikulirate stavove građana. Međutim, gradsko vijeće, a naravno i ja kao gradonačelnik, ipak moramo donositi odluke koje su u skladu sa hrvatskim propisima. Nažalost, vaš prijedlog je doslovce od prve do zadnje točke, dobro, ajde, nije zadnja, u suprotnosti sa postojećim zakonom. Znači, ne odlučuje skupština o visini cijene grijanja. O visini cijene grijanja odlučuje Hrvatska regulatorna agencija. I skupština uopće nije trebala o tome odlučivati. Jer to uopće nije u nadležnosti skupštine. Kao što nije niti u nadležnosti gradskog vijeća. Nije u nadležnosti skupštine ili trgovačkog društva da odlučuje na koji način će se građani isključiti iz sustava centralnog grijanja kad je to definirano zakonom o tržištu toplinske energije. Ne znam sad na pamet koji članak, mislim da je 45 stavak 2, ako sam dobro zapamtio. Ne određuje skupština društva da li će se plaćati fiksni dio, odnosno takozvana obračunata snaga. To je također regulirano zakonom o tržištu toplinske energije. Znači, i skupštini i meni kao predstavniku grada u skupštini su ruke vezane. Mislim, to otprilike izgleda kao da tražite da, ne znam, prihvatim
eto, ne znam, piše tamo na cesti da je ograničenje brzine 50, a tražite da ja donesem odluku da ne bude 50, nego da bude iznimno 70. Odlukom skupštine gradskog vijeća ili nekog drugog. Znači, to je suština problema. Dakle, svakako da je rasprava dobro došla i da su dobro došli i zaključci vijeća koji će sigurno imati dodatnu težinu u kontekstu rješavanja ovog problema. Međutim, problem se neće riješiti ukoliko zakonodavac i nacionalni regulator, a to je HERA, ne bude imao volje da nešto mijenja. Jel? I u tom kontekstu idu i moji prijedlozi. Dakle, da još jedan puta pojasnim. Meni nije bilo niti na kraj pameti da ja danas tražim da vi odlučujete o jednom od ovih pet modela. Ne, o tome moraju odlučiti korisnici toplinskog grijanja, odnosno centralnog grijanja. To nije ni Energova briga, ni moja briga, ni vaša briga. Dakle, korisnici toplinske energije će odlučiti što žele. Da li žele nastaviti u sustavu u kojem jesu, da li žele da se sustav gasi, da li žele da se sustav tamo gdje je tehnički moguće izdvoji u zasebnu kotlovnicu ili žele preuzeti i upravljati postojećim energanama, odnosno toplanama Energa uz određeni najam. Ja osobno mislim da jedini koji može relevantno o tome odlučiti su upravo korisnici. To je njihov odabir. Upravo na tragu ovoga što ste vi rekli. Pa ovo su ponuđene pet alternativnih rješenja na koji se oni mogu odlučiti. Dakle, iz tih prijedloga je vrlo jasno da niko ne zastupa, kako se to obično u javnosti kaže, monopolistički stav Energa. Ne, upravo suprotno. Korisnici neka odluče što žele i kakav sustav centralnog grijanja žele. Hvala. Gospođa Ana Trošlje, ispravak, izvolite. Hvala lijepa. Evo, vrlo kratko, zaključci su upućeni prema vama temeljem članka 77 poslovnika. Rekli ste da su svi redom protuzakoniti, to jednostavno nije točno. Ako ih pažljivije malo pročitate, od vas se očekuje da poduzmete mjere, a što onda može uključivati i izmjene zakona, a ne trenutno postupanje mimo zakona. Hvala, odnosno inicijativu za izmjene zakona, pardon, hvala lijepo. Hvala lijepo. Pojedinačna rasprava, gospodin Burić, izvolite. Hvala predsjednice. Pa, kratko ću samo reći. Naime, mi ovdje govorimo o naplati, o računima, a mislim da ima i nekih bitnih stvari, a to je i kako je stanje u društvu Energom. Volio bih da mi je to gospodin Ivan Ivaniš kad me podučavao o radu nadzornog odbora i o tome izvijestio. Dakle, ono što je, ja bih rekao, zabrinjavajuće je to da postoje rezerviranja od 10 milijuna 167 tisuća kuna temeljem pripajanja društva Amga Adria DOO. Dakle, pripajanjem tog društva je preuzet i gubitak od 10 milijuna kuna. Ja čitam, a ta tvrtka je 2009. brisana iz trgovačkog registra. Sljedeće što zabrinjava je da je društvo vezano za... Dozvolite, gradonačelniče, budite pristojni. Pristojni budite. Podnijelo tužbu radi naknade štete u iznosu od 17 milijuna 793.000 kuna protiv Republike Hrvatske. Dana 7. lipnja 2011. godine donesena je presuda na način da je tužbeni zahtjev društva Energa odbijen u cijelosti. Na navedenu presudu dana 10. srpnja 2011. godine uložena je žalba Županijskom sudu u Rijeci i dana 22. svibnja 2014. donesena je presuda na način da je tužbeni zahtjev društva ponovno odbijen. A u odnosu na prethodnu presudu preinačen je samo parnični trošak. Na navedenu presudu dana 18. lipnja uložena je i revizija Vrhovnom sudu Republike Hrvatske. Dakle, radi se o
17.793.000 kuna tužbe društva Energa protiv Republike Hrvatske. Dakle, to je nešto što po meni može uticati na buduće poslovanje društva, već ako nas izvijestujete o stanju i o energiji i snazi, da se to kaže. Ono što bih ja volio znati, lako je govoriti o pravilnicima, da li stan sjever, jug, istok, zapad, da li u sredini ili nije, ali ono što ukazuje, ja bih doista volio, ako može to i direktor reći, koliki su gubici u proizvodnji, a koliki su gubici u distribuciji. Jer ako vi u stan od 100 nečega dovedete 10, a morate naplatiti 100, znači da su vama gubici u distribuciji 90, a 10 ste doveli. Dakle, to mi nije razvidno iz ove, a taj trošak netko treba, dakle, platiti. Dakle, moramo znati koliki su gubici u distribuciji, koliki su bili gubici u proizvodnji, da bi znali koliko je realno što krajnji korisnik plaća. Ja sam se osvjedočio, bio sam u nekoliko podstanica i da se može na te troškove itekako uticati. Dakle, gradonačelniče, recite mi vi lijepo, vi sve znate, koliki su gubici u postotku u distribuciji, a koliki su u proizvodnji. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Gospodin Sanjin Kirigin. Poštovane dame i gospodo, dakle, ponovo ponavljam, svaki trošak je jasan, glasan i dapače, dođite u Energo, pregledajte sve i na kraju krajeva ste vjerojatno našli na našim stranicama i u izvješćima, je li tako? Da, imamo rezerviranih sredstava za sudske troškove koji su u tijeku, koji su se odnosili na nekakve i izvođače radova i nečim s čime nismo bili zadovoljni. I sad su ti sudski troškovi, odnosno sudski sporovi, takvi kakvi jesu i naš revizor je smatrao da treba izvršiti takva rezerviranja u tom i takvom iznosu. Vidjeli ste kako je išlo to sve skupa po godinama, pa smo plaćali globe, pa je uvijek inspektorat dolazio i nalazio nekakve kod nas. I kad smo digli cijene, ne mi samo, nego svi u sektoru toplinarstva i tako dalje i tako bliže. I na kraju smo zaključili da odista više to tako ne možemo. Mi pišemo HERA-i 2007. godine ne odgovara niko po godinu dana. Ne možemo niti doći i da nas primi se na razgovor. Pa da ne nabrajam sada ove ili one godine, jer ponavljam, radi se o budućnosti, ja neću govoriti sad ni tko je bio na vlasti, ni zbog čega. Tako je bilo, kako je bilo i odluke su se odnosile, ali moram doslovno reći preko koljena. Pa ne znam, 1.11.2007. je Vlada Republike Hrvatske, koja je tada bila jedina nadležna, donijela odluku da je cijena X, što je bilo debelo ispod bilo čega. I to smo pokazali onim grafovima. I u tom trenutku smo se odlučili da treba tužiti Republiku Hrvatsku. To smo napravili uz odvjetnički tim koji nas je vodio. I moram priznati, nažalost, da po mom skromnom laičkom sudu tijekom samoga procesa naprosto nije bilo dovoljno razumijevanja sa strane suda za sve naše argumente. I dobro, završilo je tako kako je završilo. Ali mi više, zašto smo to napravili? Pa nitko ne voli tužiti svoju državu. Vraćam se na nadzorni odbor i skupštinu. Pa šta mislite da je nama veselje reći da moramo tužiti Republiku Hrvatsku, a sjede nam Talijani? Pa ne, nije nam veselje. Da li nam je bilo veselje u trenutku kad je naš strateški partner, ne znajući što raditi sa toplinskom energijom, napisao protestno pismo i predsjednik Mesić je dolazio u posjetu kod gospođe Angele Merkel i uručio njoj to pismo i rekao s aspekta evo kako se štiti naših 12 milijuna eura investicije u Republici Hrvatskoj. Pa ne, nismo to željeli. Ali oni su odlazili, oni idu, oni traže, naravno. Strateški partner koji stavio novce traži svoja nekakva prava i rješenja. I
Opet se moram vratiti dakle, na tu činjenicu. Dođite, pogledajte, možemo o svemu razgovarati, ali dajte da se dogovorimo od ovog trenutka pa nadalje kako ćemo. 1. ožujka Energo mora ispostaviti fakturu za veljaču. Po cijeni X. Nemamo nikakvog utjecaja na raspodjelu. Kako je krenulo? Svim razdjeljivačima smo poslali pismo sa preporukom kako da se to naprave. Svi razdjeljivači su nam listom odgovorili mi to nećemo napraviti jer nam se nisu obratili ovlašteni predstavnici suvlasnika koji su jedini na tržištu koji mogu reći mijenjajte to. I sad ćemo mi doći, evo, 1. ožujak, jel tako? Mi još danas očitavamo mjerila toplinske energije, kako ćemo napraviti raspodjelu? Imamo nekakvo rješenje, ali to je rješenje samo za ovaj mjesec. Da izbjegnemo zbilja nonsens gdje ljudi dobivaju račune koji zapravo dobivaju, neću sad reći velike ili male račune, jer to je licitiranje, nego dobivaju račune za energiju koju nikako nisu mogli potrošiti. I bilo je takvih i pokazali su vam ih. Bilo je takvih. Ali ko ih je napisao, ponovo kažem, razdjeljivač. I dogod taj gordijski čvor ne raspletemo, neće biti sreći. Termodinamika je nauka o kojoj danas pričamo i koja uzrokuje sve ove probleme. Sve ove probleme. Autor 2. zakona termodinamike je Stefan Boltzmann, koji je vjerojatno spadao u 10 umova u povijesti čovječanstva. Kad je napisao 2. zakon termodinamike, a usput da vam kažem, konstantu je izmislio u Opatiji, jer je iz Beča, onda se cijela javnost znanstvena počela rugati sa njim i jadan čovjek je u 62. godini se ubio u Duinu kraj Trsta. Pa sad, ja bih volio da... I nema jednostavnog rješenja. Kako raspodijeliti? Da ga ima, vjerujte, mi bi ga bili isforsirali. Dogovorimo se kako ćemo i što ćemo dalje i da završimo na ovaj ili na onaj način priču. Ponavljam, mi u društvu vjerujemo da ima, da će biti naporno, da će biti problema, hoće. Ali se moraju prihvatiti tržišni uvjeti. Oni su takvi kakvi jesu, propisani. Ako neko misli da može jeftinije, ponavljam, može raditi jeftinije. Hvala. Zahvaljujem se. Gospodin Bojan Kurilić je sljedeći za riječ. Lijepi pozdrav još jedanput. Skoro mi je bilo žao direktora Kirigina. Kao prvo, gospodine Kirigin, gospodine Obrsnel, bez prosvjeda građana ova tema uopće ne je bila na gradskom vijeću. To je osnovno svega i to je u principu jako dobar pokazatelj kako bi se građani trebali ponašati u ovom gradu kad im nešto smeta. Izgleda da nema druge nego izaći na ulice. Kao drugo, fascinantno je da što god se desilo u ovom gradu, nikad niko nije kriv. Nikad se ne povlači odgovornost, niko nikad ne odgovara, nikad niko ne dobije ostavku. Na kraju cijenu će platiti građani, to ste sami rekli, ne postoji drugačiji model nego da se to naplati od građana i oni će to platiti pa makar i na rate. Kao treće, ono što je moje osobno mišljenje, da se ovdje radi u ubojstvu s predumišljenjem. Kako drugčije objasniti da jedno trgovačko društvo poziva svoje korisnike da se iskopče iz njihovog sustava? Jedini cilj ove cijele predstave je u principu da Energo izdvoji profitnu djelatnost od one neprofitne i da se ostvari dodatni profit za njihove privatne suvlasnike. Ništa drugo. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepo. Gospodin Sanjin Kirigin, izvolite. Ja vas molim da vam ne bude mene žal. Ne volim kad me neko žali. Zaboravio sam gospodinu Buriću odgovoriti na pitanje. Dakle, podstanica je u vlasništvu zgrade. Mi, opet svjesni svega toga skupa, u kreditu koji se uzeo za toplanu Vojak, odnosno kampus, smo rezervirali 500.000 kuna za
za investiranje u sve podstanice na Vojaku, iako nismo tamo prisutni. Zašto smo to napravili? Zbog toga što je podstanica apsolutno sustav distribucije toplinske energije, radi toga što nad njom treba imati kontrolu, radi toga što prelazimo na 24 sata režim rada, kao što su nam sugerirali stručnjaci iz EBRD-a i pokazalo se da je tako znatno jeftinije, ali bez kontrole podstanice nema sreće. Dakle, tamo će biti nekakva automatika i tako dalje. I nadamo se da ćemo u budućnosti podstanicu po podstanicu rješavati. Drugo, gubici su u našoj proizvodnji i distribuciji raznoliki, ali ono, opet ponavljam, HERA priznaje 10% u proizvodnji, 10% u distribuciji. I to je ono što je ušlo u tarifu. Mi imamo negdje i bolje rezultate. Naprimjer, na Vojaku. Imamo puno bolje rezultate. Negdje imamo i lošije rezultate. Negdje dođemo i na, da zbrojeno, znači nije 80, nego 75%. I šta radimo? Pa uzeli smo 1.640.000 da te cjevovode promijenimo i bit će dvostruko izolirani, najmoderniji i najadekvatniji. Ti gubici će pasti ispod 10%. Opet ponavljam, to je proces. Teško je to izvesti u 24 sata. Nema 6 km ćemo napraviti, ne znam, od ožujka do rujna. Jo? I tamo će onda gubici pasti ispod tih 10% što hoće HERA. A neće HERA i dalje priznati 10%, nego će onda reći, ok, imaš gubitak, ne znam, 7% i to ti smije ući u tarifu. Međutim, bez investicije nećemo nigdje izaći na kraj. I sad sam zaboravio što je gospodin pitao. Molim? Ne čujem? Ne. Zaboravio sam, gospodin je pitao. Ne, ovo vi ste rekli da... Da. Ja bih volio da je plin toliko profitabilan da se može živjeti samo od njega. Međutim, i on je regulirana djelatnost, i on ima svoju tarifu, i on ima svojih problema. Ti problemi su prvenstveno svedeni na deindustrializaciju koja se dogodila u ovoj regiji. Mi dok smo imali rafineriju nafte na Mlaci, i Energo nije imao nikakvih problema. I budimo otvoreni, da je ta rafinerija dan danas živa, mi danas uopće ovdje ne bi sjedili i razgovarali. Količine koje su prelazile u distribuciji samo za rafineriju nafte na Rijeci su bile više nego dovoljne da naprave i da Energo posluje pozitivno. Mi smo u svojim planovima držali se onoga što je INA napisala da će se rafinerija ugasiti 2013. Međutim, zbog ove situacije koju pratite, Mađari su ju ugasili 2009. 4 godine ranije od onoga što smo mi se nadali. U tom smislu smo ostali bez... Pa minimum 25 milijuna neto prihoda od rafinerije na Urinju, na Mlaci. Druga stvar koja se dogodila, koja je potpuno van pameti. Dakle, rafinerija na Urinju se spojila sa Kukuljanova na Urinj, sa cijevi, i Energo nema pravo na ništa. Dakle, ja imam obavezu u koncesionu uložiti 480 milijuna kuna u plinifikaciju priobalja, a rafinerija mi ne plaća ništa, jer je tako zakonodavac rekao. Šta smo napravili? Ponovo smo uzeli olovku i papir, pa smo pisali, pa smo tražili promjenu da se to promijeni. Međutim, nije naprosto bilo sluha i naprosto nije bilo ni načina, ni modaliteta, odnosno bolje rečeno, Ministarstvo gospodarstva je donijelo jednu odluku po kojoj svi oni koji će se u budućnosti priključiti morat će ipak plaćati nekakvu koncesionu nadoknadu. Nama to ne pomaže ništa. Protestirali smo i to, pisali smo kome? Ustavnom sudu, jer u redu bi bilo da se radi o komunalnoj naknadi koja se plaća jedanputa, pa kad prođe neki datum se plaća neka druga, ali ovo je ipak koncesija koja traje 30 godina i ima svoj kontinuitet, prema tome bez obzira na sve se može platiti i dalje sve od toga trenutka. I da je to bilo, opet ne bi sjedili ovdje razgovarali. Ako mogu samo još jednu stvar reći na kraju, ja bih samo molio da se kaže, dobro, mislim, nešto se mora danas odlučiti. Ponavljam, ja 1. ožujka moram izdati nove fakture
i ne želim imati više nikakvu nikakve veće probleme. Moramo biti svjesni da ćemo ih napraviti onako kako kaže pravilnik, sadašnji pravilnik, jer drugačije nema. Znači, ponavlja se nekakva varijanta prošlog mjeseca s time što ćemo mi vršiti sada apsolutnu kontrolu nad svakom izdanom fakturom i već unaprijed reagirati da ne ide, da ne ide nekakva nebuloza. Jel? Ma po kojoj cijeni to bilo? I 10. ožujka krećemo u investicijski ciklus. Hvala. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa prije nego što izreknemo neku tvrdnju, trebalo bi ipak nešto poznavati o tržištu. Jel? Znači, teško da danas možemo govoriti o distribuciji plina kao profitabilnoj djelatnosti. Naime, tržište plina je liberalizirano. To bi trebali znati minimalno. Jel? Što drugim riječima znači da vi kao pojedinac ili neka tvrtka ili bilo koji drugi korisnik može kupovati plin od bilo kojeg tvrtke koja se bavi distribucijom plina. Danas već na području Rijeke, osim Energa, ima i drugih distributera. Neki kupuju plin od Gradske plinare Zagreb, neki kupuju plin od Prvog plinarskog društva. Znači, ista priča kao i sa telefonijom, jel? Dakle, sa fiksnom telefonijom. Jel? Prema tome, teško je tu baš govoriti o nekoj profitabilnoj djelatnosti. Da, naravno, trgovačko društvo je suočeno sa problemima i ponuđeno je nekoliko rješenja. Dakle, korisnici, ja i dalje to tvrdim, jedini su korisnici ti koji mogu odlučiti što žele. Dakle, ponuđeno je nekoliko modela. U svim tim modelima moraju odlučiti korisnici. A u konačnici, ako vi to sve znate, pojavite se vi, uzmite u zakup od Energa toplane i isporučite toplinsku energiju građanima za duplo manje novce. Nema problema. Energo će vam izići u susret da vam u tome pomogne. O ovoj temi se moglo razgovarati bez prosvjeda. Ja sam i organizatore prosvjeda u nekoliko navrata pozivao da se jave, ali očito nekom je bilo u interesu da rade prosvjede. Mislim, možemo mi prosvjedovati koliko god hoćemo. Prosvjed problem riješiti neće, jer ga ne može riješiti. A i vama kao predstavnicima političkih stranaka koji vrlo često radite to što radite, ne umanjujući vaše pravo da to radite, samo bih podsjetio na činjenicu, a to sam upozorio i predstavnike prosvjednika, kakve će biti njihove dalje aktivnosti. Tako smo već jednom organizirali prosvjede protiv grada, angažirali odvjetnike, uputili građane da traže svoje pravo putem suda, a priča je završila tako da su građani dobili velike sudske troškove koje moraju platiti. Dakle, ja i vas pozivam na odgovornost. Mi ćemo odraditi svoj dio što se tiče odgovornosti. Ali problem nije jednoznačan i mnoga rješenja koja treba napraviti nisu niti u nadležnosti Energa, a još manje u nadležnosti grada. Hvala lijepa. Gospodin Sandro Vizler, pojedinačna rasprava, izvolite. Lijep pozdrav svima. Evo, prvi put sam za govornicom, pa ću probati biti kratak i jasan. Sa ovim prijedlozima zaključaka gradonačelnika HNS se slaže sa svima, osim sa zaključkom pod brojem 2. A sporna je zadnja rečenica koju neću ponavljati, kolega Švorinić ju je pročitao. Objasnit ću vam i zašto. HNS je od početka ove priče predlagao trenutačni moratorij na primjenu odluke o povećanju cijena. Zašto? Zato da se odmah zaustave visoki računi i taj moratorij smo, za moratorij smo rekli da je jedina odluka koju može donijeti gradsko vijeće, a koja će trenutačno zaustaviti visoke račune. Na ovaj način ne zaustavljamo visoke račune, nego ih samo odgađamo do ljeta. Tako sa ovom rečenicom mi ne možemo prihvatiti zaključak pod brojem 2. Hvala. Hvala lijepa. Pojedinačna rasprava, gospodin Duško Milovanović, izvolite.
Poštovane kolegice i kolege, ukratko, puno toga smo danas rekli, bojim se da smo na kraju skrenuli s onog najbitnijeg problema koje tišti naše građane, to su ti ekstremni ili enormno veliki računi koji su se pojavili. I evo, nažalost, sad sam u biti primijetio da kolege iz HNS-a, odnosno kolega, ovu zadnju izjavu koju je rekao, dokazuje da ne poznaje problematiku koja nas muči. Dakle, činjenica je da ukoliko se dođe do smanjenja za 5, 10, 15% cijene energenata, oni, to je gradonačelnik i rekao, dakle, oni koji dobivaju ekstremno velike račune, oni će i dalje dobivati ekstremno velike račune, ali u odnosu na one pojedince koji imaju manje račune. Dakle, niti jednom trenutku nije rečeno, dakle, da je problem, odnosno rečeno je, ne znam koliko se uspjelo shvatiti, da je problem u obračunu energije po zgradi. Dakle, postoji podstanica, ovo izvješće, evo, ja se zahvaljujem direktoru, vidim da je dosta emotivno isto ušao u cijelu ovu priču. Dakle, ja bih predložio da ova današnja što je bila prezentacija bude dostupna i medijima, dostupna i građanima, da vide način funkcioniranja i način obračuna. Dakle, činjenica je da ta problematika koja je najgora, što su se i meni građani obratili, kolege koji također imaju takve probleme, stvar je obračuna. Jedan od zaključaka koji tu stoji i što je i gradonačelnik rekao, dakle, ići će se prema HERA-i, prema tijelu koji regulira takav obračun, drugačiji način obračuna. Ja tu molim grad, koliko je god moguće, da izvrši pritiske, da, ne znam, nije povuče veze ili što god, da se može napraviti, da se taj način obračuna promijeni i da se pokuša koristiti sustav, odnosno sistem kakav ima Slovenija. Dakle, s čemu je problem? Problem je u tome što dio energije koji stanovi ne potroše se pripisuje njima jer razdjelnici funkcioniraju na taj način. Da sad ne ulazimo u neke detalje. Zato taj slovenski model prepoznaje korektivne faktore na način da se ti stanovi koji su vršni, koji su zadnji, koji su pod pločom, koji su sjeverno orijentirani, da im se umanjuje u impulsi. Znači, razdjelnici funkcioniraju preko impulsa. Spomenut govori se kolokvijalno paušal. Spominje se paušal. Ne znam da li je, dakle, ovo nije sad cilj da nekoga se opravdava, ali oni koji su upoznati sa načinom funkcioniranja sustava, treba biti svjestan da postoji veliki broj troškova koji opterećuje sustav, možemo ga nazvati čak parafiskalnim troškovima. Dakle, zakonodavac je rekao da vi morate redovno održavati podstanicu, morate imati plinodetekciju, morate je održavati, morate je ispitivati. To su prostori koji su pod eksplozivnim tretmanom. Znači, mora dolazi ex agencija, svake 3 godine se to mora ispitivati. To su isto troškovi koje neko mora platiti. Dakle, to je u tom dijelu neko mora platiti. Zato to plaća korisnik, to neko koristi tu toplinsku energiju. Cijena energije. Mislim, svi su energenti išli gore. Ja se grijem doma na etaž, na centralno grijanje na struju. Ne moram ni govoriti koji su moji troškovi grijanja. Činjenica je da ja što potrošim i platim. I zato se opet vraćam. Dakle, ono što je bitno da zakonodavac promijeni način razdjela te energije po zgradi. Dakle, stava sam i mišljenja sam da to čak ne bi trebali prepustiti predstavnicima suvlasnika, jer možda nisu dovoljno ljudi upoznati s tom problematikom. Već da zakonodavac mora donijeti te korektivne faktore. Kolegica je bila spomenula elaborat izmještanja cijevi. Nemojmo zaboraviti da su zgrade privatno vlasništvo. Dakle, ti elaborati koštaju neke iznose. Da li bi je sad Energo to trebao platiti? Da li bi građani koji ne koriste toplinsku energiju, već koriste plin, da li bi se iz njihovog to onda troška isto trebalo financirati? Znači, treba biti pažljiv. Suvlasnici zajednički odlučuju o svim dijelovima unutar svoje zgrade, pogotovo o zajedničkim dijelovima. Tako da, ja se slažem da bi Energo trebao dati podršku jer su oni mislim, trebali bi biti, vjerujem da jesu, najbolje upoznati s tom problematikom. Postoje natječaj, neka se ide prema ministarstvu, da ministarstvo, odnosno da Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost raspiše takve natječaje. Ali kaže, ne možemo sad, bar po mom mišljenju, očekivati da će Energo sve odraditi. Dakle, puno je zgrada u Rijeci, srećom, a tu su, niko nije spomenuo i ovlaštene predstavnike upravitelja, nego upravitelje zgrada. Veliki su tu sustavi koji, znači, zgrade plaćaju tim upraviteljima nekakva sredstva, pa da se krene sa tom investicijom, neka to preuzmu veliki sustavi. Puno će jednostavnije biti ukoliko to krene od 2-3 velike kuće,
Pa bar kroz pilot projekte, ali slažem se. Mislim da bi to bilo najjeftinije, ali najjednostavnije. Vertikala u stubištu, zatvorena u knauf, izolirana, kaliometan ulazi u svaki stan i koliko si potrošio, toliko plaćaš. Međutim, to nije niti jeftina, niti jednostavan zadatak. Ali opet svi ovi paušali, svi ovi parafiskali ostaju. Opet to neko mora platiti. Ako neko preuzme te podstanice, opet neko to mora platiti sve do sad što je plaćio i plaća čovjeka koji će paliti, gasiti, kontrolirati, čistiti, doljevati vodu, ozračivati sustav. Znači, to košta sve. Odluka. Ja sam osobno, po meni je bila najgora odluka da se odluči ugasiti, da građani odluče da se ti sustavi ugase. Dakle, u zadnjih 10 godina uloženo je puno sredstava u toplinsku energiju. Mislim, svi smo svjedoci da postoje gubici u sustavu, kao što postoje u vodovodu, postoje u toplinarstvu, ali oni se svaki dan sve smanjuju i ukoliko želimo da se smanje, onda ne smijemo gasiti toplinarstvo. Hvala. Neko to isto mora platiti. Steklo je vrijeme. E, dobro. Da li se još neko pojedinačno javlja za raspravu? Ne, završno ime klubova. Predlagatelji, gradonačelniče, ne? Samo jednu rečenicu u tekstu zaključaka, znači zadnja rečenica u drugom zaključku, došlo je do jedne greške, tako da bi trebalo glasiti, dakle to je ovaj dio koji je kolegama sporan, razlika u cijeni bit će obračunata korisnicima u mjesecima do kraja godine, odnosno nakon donošenja predloženih izmjena i dopuna pravilnika, misli se na pravilnik o raspodjeli toplinske energije. Dakle, gledajte, ja ne mogu predlagati zaključak koji nije u skladu sa zakonom. Dakle, vijeće može donijeti odluku kakvu god želi, ali ta odluka će biti poništena. Ta odluka će biti poništena i bit će neprovediva, jer ona nije u skladu sa zakonom. Dakle, toga morate biti svjesni, a možete donijeti odluku kako god želite, ali će biti poništena u drugom stupnju nadzora. Hvala lijepa. Ovim smo iscrpili raspravu. Prije nego što krenemo na glasanje, Klub Laburista je tražio stanku od 10 minuta, a ja još predlažem onda još 10 da pojedete nešto pa da imamo 20 minuta stanke. Jel u redu tako? Dobro. Ali nemojte da bude ko prije 15 minuta pa završi pola sata. Ili 40, dobro. Molim? U 14.40 vas molim da se vratite.